Poštovani gledalci, srdečno vas pozdravljamo na početku još jedne emisije Aktuelno u Doboju. U Dobojskom centru za kulturu i obrazovanje održana je komemoracija Bogdanu Nikoliću, koji je preminuo u 88. godini života. Nikolić je obavljao funkciju predsjednika Skupštine tadašnje opštine Doboj, a obavljao je i funkciju predsjednika Udruženja antifašista INORA. Opraštamo se od čovjeka čije se ime upisuje zlatnim slovima u istoriju grada Doboja, u sredini u kojoj je on marljivo radio i dao doprinos u svim njegovim sferama života, rekao je na komemoraciji gradonačelnik Doboja Boris Jerinić, dodajući da je njegov dug životni vijek bio ispunjen borbom, radom i rezultatima. Bogdan Nikolić će ostati neko na koga ćemo se ugledati, čovjek koji je na nama potomcima pokazao kako se radi i živi za svoj grad, svoj narod, njegovu budućnost i dobrobit. Uspomenu na njega čuvat ćemo i tako što ćemo slijediti njegov put. Neka mu je vječna slava i hvala. Bogdan Nikolić je bio istaknuti društveno-politički, kulturni i sportski radnik. Ostavio je pravi, istinski pečat svog rada i djelovanja. Obavljao je brojne funkcije. Od 78. do 82. godine bio je predsjednik iz Skupštine opštine Doboj. Jedno vrijeme bio je na čelu Udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata. Kao predsjednik Udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata ulaže veliku energiju na obnavljanju porušenih mostova i ponovno uspostavljanje porušenih veza između naroda, prijatelja, komšija. Jednako su ga veseli razgovori sa drugoma iz Maglaja, Račanice, kao i obilazak za nas istorijskih mjesta u prigodnim prilikama Ritešća, Brezika, Osječana, Preslice. Ljudi tvoje generacije i tvog kova ostavili duboke tragove i u amanet nama, nešto mlađim, da njegujemo, prenosimo sve vremenske i sve ljudske vreline kroz vrijeme mlađim. Bogdan Nikolić, koji je preminuo u 88. godini života, dobitnik je velikog broja društvenih priznanja. Među posljednjima je plaketa grada Doboja, koju je dobio 2017. godine. Sahranjen je u rodnom Lipcu. Evo i ostalih priča iz našeg grada. Novi metri asfalta položeni su na Trebavi. U mjesnoj zajednici Kožuhe u zaseoku Brgula urađena je dionica od 1,5 km lokalnog puta koja vodi do lovačke kuće. Radne mašine i dalje rade punom parom u ruralnim područjima. Asfaltirana je dionica lokalnog puta u Kožuhama koja vodi do naselja Brgula. Iz gradske uprave najavljuju da radovima tu nije kraj. U najavi je još niz projekata koji će poboljšati uslove života u ovoj mjesnoj zajednici. Moram istaći da jako aktivna mjesna zajednica, jako aktivni društveno-politički i odgovorni ljudi i da su prisutni u svim sferama. Tako da ovdje ima i kulturnog i umjetničkog i sportskog života, jedna živa mjesna zajednica i naravno da je obaveza grada i gradske uprave da podržavamo upravo naše mjesne zajednice, da stvaramo preduslove. Ovo je jedan od preduslova infrastruktura da ljudi ostaju u ovoj mjesnoj zajednici. Ona je bogata, istorijski bogata, bogata je sa narodom koji živi ovdje, naravno i želja i opredjeljenje svih nas je da tako ostane u narednom periodu. Naravno da u planu je da se uradi trotoar zato što je gusto naseljena kroz regionalni put i to je nešto što će biti urađeno u nekom narednom periodu i sve one potrebe koje ljudi koji su ovdje stvarno aktivni iznose kao potrebu naših građana ovdje u Kožuhama, mi sagledamo i evo tražimo odgovore i naravno zahvaljujući Vladi Republike Srpske, zahvaljujući svim institucijama, puno toga je urađeno u Kožuhama, puno je potreba, ali ćemo naći odgovore u narednom periodu i rješavati sve potrebe građana u Kožuhama. Sve što radimo, imamo plan da nastavimo, da li da završimo audijencu ovam puta i završit ćemo je, ja se nadam, za svoj mandat, dok sam još predsjednik mjesne zajednice, da ću sigurno to kandidovati i želim da uputim svima. Sve što se čini i radi, mjesna zajednica je stub za podnošenje zahtjeva, projekata. S obzirom da su Kožuhe poljoprivredni kraj bogat šumama i da se mještani većinom bave poljoprivredom, uređenje putne infrastrukture od velikog im je značaja, naglasili su mještani ove mjesne zajednice. Konačno smo asfaltirali dvije dionice puta prema Poljacima i konačno evo došli smo do lovačke kuće. Iznad lovačke kuće ima otprilike oko 30 domaćinstava, ovo za njih mnogo znači, djeca idu u školu, skraćeno je dosta. Loš nam je put bio, pa sa jednom prikolicom kad otimo s traktorom u polje trebamo ostati cijeli dan dok dođemo do kuće. A svi se, malte ne ovdje, svi se u selu bavimo poljoprivredom, svi što nas ima ovdje u selu. Tako da nam je ovo došlo
ne znamo šta bi više rekli od dragosti kako nam je ovo dobro došlo, ovo asfalta. Grad Oboj, odnosno gradonačelnik gospodin Boris Jerinić i poslanik u predsjedničkom domu parlamentarne skupštine BiH Obran Petrović su uvijek ovdje uz vas, uz mještane Kožuha. Jesu, uvijek su s nama, što god nam treba, iziđu nam u susjed, pomogu nam, hvala im. Ispred cijeloga sela, ispred mjesne zajednice, sviju nam, puno im hvala, uvijek su nam izišli u susjed. Bilo to što nam je potrebalo, mi smo njima, uvijek su nam pomogli. I, evo i sad ovaj asfalt, to ne merimo se zahvaliti koliko ne. Koliko nam je da valjali su nam ljudi. Uređenje infrastrukture u ruralnim područjima veliki je preduslov za ostanak mladih u ovim područjima i bavljenje poljoprivredom. A u Donjim Božincima kod Podnovlja urađen je poligon. Uz podršku gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića ovaj projekat je uspješno realizovan. Mještani Donjih Božinaca dobili su poligon sa svom pratećom opremom i rasvjetom. Kako kaže iz ove mjesne zajednice, ovo je jedan od bitnijih projekata jer će svakako doprinijeti ostanku mladih na ovim prostorima. Ovo je velika stvar za naše mjesto i ovom prilikom želio bih da se zahvalim gradonačelniku Borisu Jeriniću i predsjedniku gradskog odbora SNSD-a Obranu Petroviću i zamjerku ministra odbrane i našem koordinatoru Mirku Okoliću na ovom predivnom igralištu koji su nam donirali. Ovaj projekat u Donjim Božincima je realizovan zahvaljujući koordinaciji zamjenika ministra odbrane Bosne i Hercegovine gospodina Mirka Okolića. Ovo je zaista nešto što bi se moglo reći da je bilo potrebno u odnosu na sud ili celokupnu situaciju u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i širem okruženju gdje ovakve djece je malo u nekim područjama. Mi na svu sreću imamo dovoljno ove djece i zbog toga je jedna ovakva velika investicija i napravljena. Vi ste bili na početku naše ideje ovdje, vidjeli ste od kakvog je ovog terena stvoren jedan teren za tu djecu, jer tad su djeca zaslužila da im napravimo ugodnije dane njihove koje će oni provoditi ovdje u ovom selu, a ne da razmišljaju o tome kako će otići iz ovog mjesta, iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, iz ovoga regiona. Znači, stvaramo uslove da ova djeca danas, sutra kada postanu u toj mjeri odrasli, da mogu sami da razmišljaju, da ostanu ovdje na ovim našim prostorima. I ovaj projekat je pokazatelj da je podrška gradske uprave neizostavna u svim ruralnim područjima. Kako kaže prvi čovjek grada Boris Jerinić, realizacijom ovakvih i sličnih projekata grad nastoji da obezbijedi uslove za sve generacije. Ja želim prvenstveno da podijelim radost, prvenstveno radost djece, ali svakako da se zahvalim i gospodinu Okoliću i svim politički i društveno odgovornim ljudima ovdje u Donjim Božincima, gdje svakako kada smo okupljeni, kada oni upravo sagledaju potrebe ove mjesne zajednice i naravno na nama u gradskoj upravi da tražimo odgovore i rješenja. Svakako da je možda nekad trebalo ovo i ranije, ali mi je drago da je završeno i upravo da će biti na korist svih ovdje mještana u Donjim Božincima, pogotovo najmlađe populacije, to me posebno raduje. Pored ovog projekta u Donjim Božincima planira se izgradnja vodovoda koji će pokrivati cijelu mjesnu zajednicu Podnovlje. Hvala vam što ste danas svoje povjerenje ukazali upravo nama. Preporučujemo da i dalje ostanite uz naš program. Doviđenja.